znate, evo, samo jednu sjajnu priču, vjerojatno i naši gledaoci možda znaju, ali kaže da je životni vijek orla 20 godina. I 20 godina u Banja Luci SNSD. Ako hoćemo da nasimo poslije tog SNSD-a, život poslije života, uslovno rečeno, to je život poslije teških vremena, taj orao ako poslije 20 godina odluči dalje da živi, znate šta mora da uradi? Da svojim kljunom pojede sopstvena krila kako bi izrasla nova s kojom bi mogao letiti. Ako ne uspije da preživi taj proces, umreće. A jesti krila sopstvenim kljunom je najveći bol u njihovom životu koji ikada mogu da osjete. E oni ljudi koji pređu takvu vrstu katarze krenu prema naprijed. Moja poruka našem društvu. Ta orunula krila tog SNSD-a staru mora da ih odbacimo. Rastu nam nova krila koja jesu mlade, dolaze nove generacije. Ali neminovno grad Banja Luka i Republika Srpska će sigurno poletiti prema naprijed u sigurnu budućnost. E sad taj period djeluje teško i boli i mene, boli svakog Banja Lučanina. Djeluje veoma teško, ali je moguće odvažno krenuti prema naprijed.